Je li Barnaby razlog za ovaj kaos? Što uopće Barnaby radi ovdje? Tražim posao, gospodine. Ovdje nema posla za seljake s usnom harmonikom. Nestani! Tu sam se pojavio ja. Učinilo mi se da je Barnaby upravo ono što je vlastelinstvu Urenić trebalo. Zdravo, momče. Baš si lijep. Sviđa ti se to, jel da? Kako se zoveš? Znam da imaš ime. Tako lijep konj kao ti. Kako se zoveš? Charlie. Charlie, kao djevojčica. Smiješan si. Nisam, ja sam Barnaby. Zdravo, Charlie. Nećeš nas upoznati? Zdravo, Barnaby. Ja sam Olivia Filipa Urednić. Drago mi je. Jesi li ikada čula kako zvuči usna harmonika? Taj posao oko rođendanskog dara prava je gnjavaža. Mogu li ja nešto predložiti, gospođo? Hajde, predloži. A zašto ne bismo Oliviju poslali na krstarenje? Krstarenje? A kamo to? A oko svijeta? Možda dok joj ne bude 11 ili 12. Ulizico, jesi li lud? Žao mi je, štovani. Nemoj da ti bude žao, nego misli. Znam. Zašto ne bismo pitali Oliviju što želi zapravo za rođendan? Divno, bravo. Sjajno razmišljanje, dragi. Ulizico, molim te, pozovi Oliviju. I, Ulizico. Da, Lady Urednić? Cipela ti je odvezana? To je bilo tako divno. Hvala. Sam sam je napisao. Wow. Ako želiš, napisat ću ti pjesmu. Meni? A tako, opet si tu. Ulizico, ovo je moj novi prijatelj Barnaby. Znam ja tko je on, izazivač nereda. Iz tvojih usta. A zašto je ta stara raga izvan staje? Stara raga, jeli? Zašto si u staji? Molim te, nemoj vikati na mog prijatelja. Na prijatelja, a to ćemo još vidjeti. A što se tebe tiče, mlada damo, čekaj te u dnevnoj sobi. Ali, majko, ne znam što želim za rođendan. Sigurno ima nešto, draga. Ako mogu predložiti... Postoji li išta što želiš, Olivia? Znam, želim pjesmu. Pjesmu! Pjesmu! Pjesmu? Za pjesmu srcu radosnom, ne želi ona psića svom i konja šarenog. Što želi ona, znate li vi? A veselu pjesmu! I mi? Za pjesmu, želi pjesmu tu, ni prekratku, ni predugu, a zato veselu. Da, ja bih htjela veselu. Za rođendan! Baš nju! Hurra! Ne mogu smisliti pjesmu, a ti? Nažalost, nijednu notu. Ulizico, Da, lorde. smisli pjesmu za Oliviju. Ja, da smislim. Rođendansku pjesmu, da kako? Je li tako, Olivia? Da, majko, ali U redu, rođendansku. Kako god želite, madam. Prepustite to meni. Smislit ću pjesmu. Čuj ovo, Charlie. Dođi Olivia ti, dođi Olivia. To ne zvuči dobro. Miloše. Gospodine, Mislio sam da sam ti rekao da nestaneš odavde. samo sam čekao da prođe Oluja. Brinuti se o onom malom čudoviću Oliviji bilo je dovoljno teško i prije nego što si se ti pojavio, a sad, zbog tebe, hoće pjesmu. Mogu vam pomoći.
radio sam na ovoj pjesmi. Možda je mogu Pisanje pjesama nije za tebe. Odlazi. Da, ali... Idi. Ali... Sad. Noć je vani hladna i olujna. Onda stavi kapu. Idi. Doviđenja, Charlie. Molim vas, vratite mi moju pjesmu. Pjesmu? Koju? Onu koju ste mi uzeli. A to je sada vlasništvo uredniča. Van. Ju. Tiho, inače ćeš završiti u kuhinji i to ne kao pomoćnik. Rođendanska pjesma, vrati se grozna rago! Ta pjesma nije imala osobito dobar okus, no ako Ulizica želi dobiti priznanje za pjesmu, morat će ga zaraditi. Nemoj da ti rođendan bude loš, Olivija. Evo pjesme za tebe. Ne rimuje se. Nemoj da ti rođendan bude loš, Olivija. Zašto ne mogu ništa sam smisliti? A zašto ja to pokušavam sam? Ja sam šef slugu. Naredit ću njima da smisle rođendansku pjesmu. Otvaram natjecanje za rođendansku pjesmu Vlastelinstva Urednić. Vidi ti to, bravo, Ulizico. Divno. Olivija, nije li ovo uzbudljivo? Jest, majko. Pogledaj, Olivija, vrtlari počinju. Sretan, sretan rođendan, ipak nisi ti puran. Nisi ti puran, sretan tebi rođendan. Hvala vam, vrtlari. Bilo je lijepo. Sretan rođendan tebi, Olivija. Sretan rođendan tebi, Olivija. Neki bude ovaj dan, neki bude ovaj dan, neki bude ovaj dan, uvijek sretan. Ulizica je najavio veliku promjenu. Bez panike. Evo najbolje pjesme do sada. Sretna, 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 budi ti, slavljenice naša, sretna budi. Sretna, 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 uvijek ti. Olivija, zaboga, što ti je? Žao mi je. Vaše su pjesme doista lijepe. No ja sam se nadala jednoj od Barnabijevih pjesama. Barnaby? Prljavi mali prosjak. Olivija, ti poznaješ malog prljavog prosjaka? On je moj prijatelj. Ulizico, što znači sve ovo? Mali previd, gospodine, gospođo. Prekinuo sam to. Nikad je više neće gnjaviti. Zauvijek sam ga poslao odavde. Ne, on je moj prijatelj. Dragi Bože. Ulizico, dovedi mi tog prijatelja Barnabija. Ali, Nema ali. Čini se da Olivija uopće nije željela pjesmu. Ona je zapravo željela prijatelja. Čini se da je taj momak Barnaby naša jedina prilika da Olivin rođendan uspije. ali to nije moguće. Otišao je prošle noći. Mogao je otići bilo kamo. Ulizico, pronađi ga. Ili bi mogao ostati bez posla. Svakako, gospodine. Sutra ujutro dovešću vam dječaka.
Nitko me ne razumije, osim Barnabija. Moram ga pronaći. Charlie! Što je? Znaš li ti gdje je? Brzo, idemo ga pronaći. Bio sam malo prestar za taj galop, no što sam mogao. Olivija je vrlo odlučna mlada dama. Barnaby! Olivija, dobro jutro. Danas je tvoj rođen. Olivija, gdje si? Olivija! Olivija, nema je. Nema je! Olivije nema. Kad? Prošle noći. O ne! Nema je. Osjećao sam da će ovo biti dobar dan. Ulizico, nema Olivije. O ne, strašno. A nemoj tu stajati, nema moje kćeri. Olivija, gdje si? Možda su je oteli. Odeli. A jesi li našao onog Barnabija? Upravo sam krenuo u potragu. Oteo mi je kćer. Moje dijete. I, Ulizico? Ja, Nisu mogli daleko stići, uzmi Bentley i traži je. da, gospodine, naravno. Ne znam kamo idem, no ovaj vlak odvest će me onamo mnogo brže nego da idem pješice. Au! Olivija i ja smo cijele noći tražili Barnabija i gotovo smo odustali. Nikad ga nećemo pronaći, zar ne, Charlie? O, moja harmonika! Hajde, idemo kući. I to mi je neki rođendan. Barnaby! Olivija! Profeti klinaca i Barnaby, on je kriv za sve ovo. Olivija, stani! Charlie! Presjeći ću im put na mostu, da. Barnaby! Ne! Drži se, Barnaby! Brže, Charlie! Dok sam ja pokušavao pretrčati Minju za 2 minute, urednici su pokušavali ostati sabrani. Jadna naša Olivija. Molim te, ostani pribrana.
I moju harmoniku. Ulizica. Ulizica. Što misliš? Hoćemo li? Da, bit ću dobar, uistinu, obećavam. Slovite, gospodine. Dobri stari Barnaby, moj prijatelj izvrstan skladatelj, samo me spasi. Draga Olivija, tvoja želja da dobiješ rođendansku pjesmu ostvarila se zahvaljujući tvom dragom prijatelju Barnabiju. Ta stara pjesmica Sretan rođendan promijenila je ovdje mnogo toga. Olivija je napokon dobila sve što je ikad željela. Pravog prijatelja. A i za mene su se stvari popravile. A kad je riječ o ulizici... Sretan rođendan ti, sretan rođendan ti, sretan rođendan Olivija, sretan rođendan ti.